Dobar dan svima, prije svega dobrodošlica Valdisu Dombrovskisu, jednom od troje ključnih potpredsjednika Europske komisije i čovjeku koji nas je pratio u ovom cijelom procesu provođenja strategije za uvođenje eura. Drago mi je da su na današnjem sastanku bili potpredsjednik vlade, ministar financija Zdravko Marić, ministar gospodarstva Davor Filipović. Danas smo, kao što znate, nakon jučerašnjih vijesti i sastanka Europske komisije u prilici čuti iz prve ruke ocjene Europske komisije u njihovom izvješću o konvergenciji koje se ne odnosi samo na Hrvatsku, nego na sve one zemlje koje nisu u europodručju, o tome ko ispunjava kriterije za članstvo u europodručju. I ovako pozitivno izvješće je za Hrvatsku jako dobro, budući da smo prema kriterijima koji su jednaki za sve jedina država koja ispunjava kriterije za članstvo u ekonomskoj i monetarnoj uniji, te je komisija, kao što ste vidjeli, jučer predložila da Hrvatska postane članica europodručja s 1. siječnja 2023. godine. Ono što je posebno važno je da Hrvatska ispunjava kriterije stabilnosti cijena. Vidjeli ste da je prosječna inflacija prema ovom izvješću tijekom 12 mjeseci do travnja bila 4,7%, referentna vrijednost je 4,9%, dakle bili smo u okviru toga kriterija. A isto tako je bitno da smo i kada je riječ o proračunskom manjku, dakle deficitu, prema drugom izvješću koji jučer objavljeno, to je izvješće Europske središnje banke, također dobili potvrdu da smo ispod onoga kriterija od 3%. Tome želim dodati i ovo recentno izvješće Europske komisije o kojem smo govorili prije nekoliko dana ovdje, a to je da Hrvatska više nema makroekonomskih neravnoteža i da u cijelom tom paketu naših napora od odgovornog upravljanja javnim financijama, izlaska iz procedure prekomjernog proračunskog manjka, izlaska iz makroekonomskih neravnoteža, dizanja kreditnog rejtinga na razinu investicijskoga, činjenice da smo proveli sve one reforme koje su bile na stolu nakon članstva u Europskom tečajnom mehanizmu 2 i bankovnoj uniji na vrijeme u skladu sa akcijskim planom. To su bila područja daljnjega sprječavanja pranja novca, jačanja poslovne investicijske klime, jačanja pravosudnog sustava, borbe protiv korupcije, boljeg upravljanja javnim poduzećima. Govori o tome da je Hrvatska kroz provedbu strategije za uvođenje eura ostvarila jedan od svojih temeljnih političkih ciljeva u mandatima naše dvije vlade.